advent u Splitu je najljepši advent na Jadranu. Morate doći u Split i vidjeti kako izgleda naš advent, jer to je sasvim nešto drugačije od adventa u Zagrebu. Zato smo danas u Zagrebu da pozovemo sve Zagrepčane, a i sve Splićane koji žive u Zagrebu, da se spuste na more za ovo blagdansko vrijeme koje nam kreće već evo paljenje prve adventske svijeće. Traje sve do novogodišnjih programa i završava u siječnju. Očekujemo da će biti jako puno ne samo domaćih gostiju, nego i stranih, i da ćemo zadovoljiti i najzahtjevnijih gosta. Osmislili smo jako bogat program, muzički, zabavni, imamo jako puno izložbi, promocija, a i glazbeni program će biti iznimno zanimljiv za sve ukuse i za sve dobne interesne skupine, jer naime nismo zaboravili ni najmlađe, jer programe dnevne će biti dječjega tipa, večernji za odrasle, i mislim da je ova godina posebna jer smo oživjeli sve gradske trgove i privući ćemo još veći broj gostiju nego što smo to napravili prošle godine. Prošle godine sam bila osuđena na Zagreb i ne mogu reći da nije bilo lijepo, bilo je predivno, ali Split je Split. I ove godine čitam matematiku, moramo biti u Splitu i ja se pravim kao da moramo, a zapravo je, advent u Splitu! Woo! Dođite svi!